Među točkama dnevnog reda sjednice vlade kantona Središnja Bosna, a koje bi široj javnosti mogle biti interesantne, bila je i usvajanje prijedloga odluke o akcionom planu za poboljšanje sigurnosti prometa na području kantona Središnja Bosna. Razdoblje je 2016-2017. Ono što je motiviralo ministarstvo da kandidira ovu točku dnevnog reda za današnju sjednicu je činjenica da u posljednjem periodu, a taj, kako kažem, posljednji period tu omisi na prethodne dvije godine, je prisutan trend povećanja broja prometnih nezgoda, odnosno kaznenih dijela koja su počinjena u prometu. Dok su po svim ostalim sigurnosnim parametrima je prisutan trend smanjenja broja počinjenja kaznenih dijela, pa je to motiviralo ministarstvo da informiramo vladu o tome i da predložimo određene konkretne mjere. Konkretne mjere proizilaze iz nacionalnog plana koji je rađen nekoliko mjeseci i to od strane vrsnih stručnjaka. Gdje su uzeti svi mogući parametri, gdje se koristile, metodološki se radilo i sa komparacijom i susjednih država i zemalja Europske unije, pa da vidimo gdje stojimo po tim parametrima. Procjena je napravljena da to nije samo zadatak, odnosno problem ministarstva unutarnjih poslova, nego se tom rješavanju tog problema mora pristupiti interesu. Pa je tu između ostalog planirane su aktivnosti u suradnju sa ministarstvom obrazovanja preko autoškola, jer je najveći broj počinitelja su osobe od 18 do 23 godine, odnosno ljudi koji su tek nedavno položili vozački ispit, pa u tom smislu možda ne bi bilo zgorijeg se interesovno pristupi da vidimo prilikom samog polaganja, odnosno obuke vozača, da li se može kakvi povlac napraviti u tom dijelu. Planirana je i suradnja sa Ministarstvom gospodarstva, te s lokalnom zajednicom, to jest općinama, školama, a sve u cilju educiranja o poboljšanju sigurnosti svih sudionika u prometu. Naravno da je predviđeno i poboljšanje infrastrukture, tu mislim na uređenje prometnica, postavljanje i održavanje signalizacije, što horizontalni, što vertikalni, uvođenje radarskih sistema preko stacioniranih radara na lokalitetima za koje se utvrdi procjena da su rizične. Također je tijekom ove godine planirano jedan malo masovniji projekat o kojem ćete mediji biti informirani, nadam se, uskoro, kad su u pitanju video nadzor pokrivanja čitavog kantona sa raskrsnicama i određenim rizičnim područjima sa takozvanim sustavom sofisticiranih kamera koji imaju u sebi određene analitičke mogućnosti, tako da bi to bilo, mislim, jedan značajan sigurnosni projekat za kanton Središnja Bosna. Novac za ove uređaje, lakonski je zaključio ministar Vidović, bit će pronađen.